Svijest, autor Svetislav Petrović. Tema o kojoj sam možda trebao pisati ranije, ali sve dolazi kada treba i kako treba. Ima na internetu, ali i na društvenim mrežama svakakvih priča i tumačenja šta je svijest i kako se manifestuje. Svako priča svoju verziju, pa ću ja sada pričati verziju oko svijesti koja nije moja. Nisam je izmislio, već sam tu informaciju dobio i ja vam je sada prenosim. Ponavljam, nisam kanal, ali mnogo informacija dobijem u sebi i samo ih pretočim u riječi i stvorim rečenice i smisaoni tekst. Jer informacije dolaze samo u gomili, bez smisla i reda. To se dešava većinom noću, mada ima slučajeva i danju. Svijest je sve što postoji. Možemo reći da je svijest Bog. Sama sebe predstavlja u različitim formama da bi sebe iskustila u svim iskustvima koje je moguće stvoriti. Ona je vibracija koja stvara i materiju i prostor i vrijeme. Njena vibracija se proteže od najniže u čvrstoj materiji do u najviše koja za nas predstavlja apsoluta, kreatora, Boga. Ona se dijeli na neograničen broj dijelova u svim vibracijskim formama koje postoje. Ne može da se odvoji od vremena jer je ona vrijeme. Ne može da se odvoji od prostora jer je ona prostor. Ne može da se odvoji ni od materije jer je ona i sva materija koja postoji u samom univerzumu, u samoj svijesti. Ona postoji od uvijek i postojaće uvijek. Zato ne može biti vječno sada, koje mnogi plasiraju kao događaj i anuliraju prošlost i budućnost, stavljajući ih u vječno sada. To je samo igra riječi, jer sada je postojalo prije milion godina i bit će za milion godina. To je neko od filozofa otkrio rupu na saksi, pa zbunjuje ljude svojom pameću. Svijest je sve i ona kroz ideje stvara svoja iskustva na svim vibracionim postojanjima. Ona je neograničena i kroz vrijeme i kroz prostor i materiju, jer je ona sve. Zato tvrdnja da je materija izgrađena od mase i prostora pada u vodu, isto kao i tvrdnja da je materija ograničena kao i prostor. Ništa nije ograničeno, jer je nemoguće postaviti granicu svijesti. Svijest ima stalno kretanje, vibraciju i stalno stvara nešto novo, kroz razne ideje za novim iskustvima. Ono što je iskustila se urušava, odlazi u vječnost zapisa kaše kao informacija i pretvara se u nove vibracije i nova iskustva. A kaša je samo memorija svijesti gdje se nalaze sve informacije o svemu što je postojalo, što postoji i što uopšte može postojati. Sve moguće varijante ideja. Odatle svijest uzima neke ideje za nova iskustva, jer je kaša ujedno i svijest ideja svega što može postojati. Zato možemo reći da je svijest sam Bog koji se manifestuje kroz razne oblike. Ona sama sebe stvara u svemu, sama sebe doživljava kroz različitosti i zato stvara sve moguće kombinacije da bi sebe iskusila. U toj svojoj ideji i želji ona kroz nas dobija različite iskustva, različitih događaja i mogućnosti. Kako napredujemo u svom razvoju, tako dobijamo sve više vibracije svijesti, dok ne dostignemo sam vrh svijesti jedinstva. Iz tog jedinstva se mi dijelimo na nove dijelove i spuštamo svoje vibracije do materijalnog svijeta, da bismo stvorili nova iskustva u svim svojim dijelovima. I to je opet samo vječno kretanje. Ovako izlaganje koje može svako razumjeti smeta mnogim naučnicima, pa onda je problem oko prihvatanja jer oni uvijek žele da prodaju maglu. Oni su naučnici i znaju sve. Autor teksta Svetislav Petrović, Treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.